Ekipa NTV Amna je posjetila općinu Usuru i u razgovoru sa načelnikom Ilijom Nikićem saznala sljedeći. Vi ste prvi medij koji je se obratio meni kao načelniku da dam izjavu i mislim da je na neki način neka čudna blokada kao da nas nema. Ove poplave su posebno znači zahvatile naselje Makenovca oko 46 kuća ukupno u Usori je poplavljeno, od toga najveći broj u Makenovcu, jedan dio u Omanjskoj, Srednjoj Omanjskoj i jedan mali dio, tri kuće u mjesnoj zajednici Alibegovci. Za vrijeme dok su trajale opasnosti od poplave, križni stožer općine Usora je radio svoj posao. Mislim da smo se dobro organizirali. Imali smo stalni kontakt sa svim ljudima na terenu, obilazili smo svaki dan u više navrata cijelo ugroženo područje i pokušali ljudima pomoći onoliko koliko smo mogli. Osnovni cilj je bio da brinemo o životu i zdravlju ljudi, a materijalna dobra spašena su u onom dijelu u kojem je to bilo moguće ovakvim prilikama. Poslije svega ovoga, drugi problem je nastao sa klizištima. Ukupno imamo 12 klizišta, od kojih 8 ugrožavaju obiteljske kuće u kojima ukupno živi negdje oko 30 stanovnika općine Usora. Klizišta su prilično velika i za sada samo brinemo o tome da ne zahvati objekte, da se ne dogodi stradanje ljudi, znači obilazimo ih, pokušavamo dati određene upute kako se ponašati, a dok vrijeme ne dozvoli, naravno neće se otpočeti sa bilo kakvim radovima na sanaciji. Što se tiče naše koordinacije i sa štabovima civilne zaštite u kantonu i u federaciji, imamo stalne kontakte, dostavljamo određena izvješća i ovo stanje koje je kod nas poznato je znači na tim adresama. Pokušavamo sa ljudima i dalje, znači po završetku ovih poplava, činiti one radnje koje će doprinijeti uspostavi normalnijeg života. Ovdje u Makenovcu, ali i na drugim svim mjestima, imali smo radnu akciju čišćenja tog prostora. Očišćene su i ove prometnice, očišćena su dvorišta, očišćene su objekti. Poslije toga je izvršena dezinfekcija tih objekata, tako da ne mogu reći da je stanje normalno, jer daleko je od toga, mnogo toga namještaja i stvari je uništeno, ali se život polako vraća u te kuće, ljudi se vratili, uselili ponovo u svoje objekte. Pomoć dolazi sa više strana i uglavnom tu pomoć mi usmjeravamo dalje, prema određenim susjednim općinama, prema općinama Bosanske Posavine, a ovdje kod nas ljudi uglavnom ne prihvaćaju tu pomoć jer kažu da im ne treba. Znači, većina njih je stavila se na raspolaganje da drugima pomogne i evo te aktivnosti su u tijeku. Naravno, jedan od posebnih problema koje danas hoću da naglasim je pitanje jedne divlje deponije koja je otvorena u Prisadama. Iz područja grada Doboja je oko 200 kamiona natovareno raznom vrstom smeća, otpada, to su ostaci namještaja, mulj, sve to strojevima pokupljeno i odvezeno iznad groblja u Prisadama na udaljenosti od nekih 300-400 metara i tamo je deponovano. Činimo evo cijeli dan napore, konačno smo dobili uvjeravanja od općinskog načelnika i stožera koji je u Doboju u stalnom radu, da će se zaustaviti i evo prije možda neki sat, dva, prestali su taj odvoz. To je jedna ekološka bomba koja će se negativno odraziti na ta povratnička mjesta Prisade, Makenovac, a sigurno je da će posljedice osjetiti ljudi koji žive u Milkovcu, pa na kraju i oni u Doboju. Na poziv mještana naselja Prisade na Putnikovom brdu ekipa je izašla na teren i zabilježila sljedeći. U toku jučerašnjeg dana izvezeno je više od 100 kamiona tog otpada, i danas do podne još 50.
Mi smo kao mještani ovdje intervenirali preko raznih kanala da se to prestane. Pet puta su nas zamajavali i obećavali da će prestati. I negdje oko 12 sati su prestali, ali mi im još uvijek ne vjerujemo i morat ćemo još i dalje da dežuramo. Što se tiče zdravstvene zaštite građanstva i ljudi kojima su objekti poplavljeni, načelnik općine Usora kaže da je u organizacijskom smislu poduzeto mnogo. Naš stožer civilne zaštite koji je evo, od početka ove opasnosti od proglašenja elementarne nepogode aktivan je izdao određene smjernice. Određenim poduzećima je naloženo stalni rad, znači uvedena radna obaveza neprekidna. Među njima su i poduzeće javna ustanova Dom zdravlja koje radi na zbrinjavanju i na rješavanju zdravstvenih problema. Juče su izvršene i naravno i ranije, ali jučer su izvršene kontrole ispravnosti vode za piće u vodovodima kojima ne upravlja javno komunalno poduzeće. To su vodovodi u Žabljaku i u Laricama, u Žabljaku i u Albegovcima, a onim vodovodima kojima upravlja javno komunalno poduzeće, naravno i prije toga i danas i juče i svaki dan je vršena kontrola zdravstvene ispravnosti vode. Imamo prave nalaze, pouzdane, znamo koja je to voda za sad dobra za piće, ali smo tražili i upućujemo građane na preventivu, znači svu tu vodu ipak prokuhati prije upotrebe jer lakše je to spriječiti nego te posljedice liječiti. Znači sve što se tiče vodovoda je pod kontrolom, imamo nalaze, imamo pravo stanje na uvidu i mislim da neće doći do određenih epidemija na našem području. Bar se iskreno nadamo da smo poduzeli sve. Dom zdravlja, odnosno epidemiološka služba Doma zdravlja je dobila tu zadaću da to na terenu obiđe i da obiđe svaku kuću koja je bila poplavljena, da se izvrši uvid je li dezinfekcija izvršena i da li treba još nešto da se uradi.